Upitnik, politički talk show Olivere Jovićević. Gost, Ana Brnabić, predsjednica Vlade Republike Srbije. Kako ćemo živjeti u 2018. godini? Čemu mogu da se nadaju radnici, zaposleni u javnom sektoru, penzioneri? Šta je vlada obećala, a šta je ispunila? Kako premijerka odgovara na kritike da je figura u senci predsjednika? Hoće li vlada izdržati ceo mandat ili ćemo ipak na prevremene izbore? Ana Brnabić, gost Upitnika. Večeras u 21 na prvom programu RTS-a.